Are you a spy or what? Relax, Carlotta. He's our friend. Na 29. svjetskom festivalu animiranog filma Animafest Zagreb gledamo filmove u 5 natjecateljskih kategorija. Veliko natjecanje dugometražnog filma, veliko natjecanje kratkometražnog filma, natjecanje filmova za djecu, studentsko natjecanje i natjecanje VR animacije. Are you crazy? Are you the president of stupid land? You should be. When's the election? Uz to imamo naravno natjecanje hrvatskog animiranog filma koje gledamo na programu u subotu. Sve ove filmove gledamo u kinima Tuškanac, Kinoteka i Capital Boutique Cinema. Mene je najviše razveselio tematski program 4 koji smo prikazali odmah nakon otvaranja festivala, da odmah otvorimo i sa našom velikom temom animacija i vizualne umjetnosti, gdje smo prikazali sjajan pregled apstraktne animacije od 20-ih do sadašnjeg trenutka. Ove godine imamo čast ugostiti i dobitnicu nagrade za životno djelo. Riječ je naime o izložbi Susan Pitt. Riječ je o izložbi njezinih painted coats, odnosno oslikanih kaputa. Izložbu smo postavili po prvi puta u galeriji Kranjčar, gdje ćemo čak 11 oslikanih kaputa vidjeti specijalno za naše 29. izdanje. So the exhibition, it's about my graphic work from my animation. I made 2 films called Rhizome and La Chute. And for these 2 films, I work with 2D animation, with drawings on paper, with India ink and watercolor. The exhibition basically presents this years of work into the on paper.